U jednoj od ključnih utakmica u borbi za drugo mjesto, Osijek s bodom prednosti dočekuje Rijeku, koja u gradski vrt stiže u skromnoj formi s dva uzastopna poraza, odnosno s četiri utakmice u nizu bez pobjede. S druge strane, Osijek je najuspješnija momčad u nastavku prvenstva nakon korona pauze. Bijelo-plavi su tih pet utakmica osvojili 11 bodova i pritom primili samo jedan pogodak, pa s puno optimizma gledaju prema završnici sezone. Osjećani s brojnim izostancima, pogotovo u sredini terena, što zbog ozljeda, što zbog kartona, nema Jugovića, Klein Hechlera, Lope i Mbakogua. Tako su Brazilci Tali Sigor Silva povučeni na bokove, a sredinu terena drže Žaper i Pilj, dok su napadu Antonio Mance i prvi strjelac lige Mirko Marić. Rijeka bez Lončara, Štefulja i Capana. Raspopović i Tomečak su zauzeli bočne pozicije, a u prvih 11 vratio se Domagoj Pavičić, koji se smjestio iza napadačkog dvojca Čolak Andrijašević. Rijeka je ta koja bolje ulazi u utakmicu. 9. minuta, po desnoj strani prolazi Andrijašević, mogao je sam tražiti pogodak, ali Franko pokušava proigrati Gorgona. Kapetan Osijeka Mile Škorić spašava svoj momčad. U 13. minuti za Rijeku ubacuje Raspopović. Aleksandar Gorgon je na drugom kraju te lopte, ali nema preciznosti. U 21. minuti probudio se Osijek i to odmah s jasnom prilikom. Endokit pronalazi Marina Pilja, no Ivor Pandur se istaknuo velikom obranom. Osijek odgovara u 30. minuti. Ubacivanje Petra Bočkaja i Antonio Mance koji gađa pored gola. Samo minutu kasnije opet surađuju Bočka i Mance, ali sada puno konkretnije. Mance je pored istrčalog Pandura, no vratnica spašava goste. Četvrta minuta donosi novi pokušaj Osijeka. Marić spušta loptu, tu je večeras raspoloženi Antonio Mance, ali Ivor Pandur ima dobru večer. Evo je Rijeke u 43. minuti. Raspopović opet probija desnu stranu i upošljava Antonija Čolaka. No Ivica Ivušić je također raspoložen. U 45. za Rijeku pokušava Tibor Halilović. U sudačkoj nadoknadi situacija u kojoj Osijek tražio danesterac. Marić s ubacivanjem, Smolčić je u bloku, a domaći traže igranje rukom. Sudac Duje Strukan nakon tihe provjere s varom kaže igramo dalje. Prve minute nastavka obilježio je Petar Bočkaj. Najprije u 49. minuti udarac iz daljine koji Nino Galović skreće pored gola. U istoj minuti nakon kornera Bočkaj opet prijeti gostima. Pandur brani. Treća minuta. Talis je ubacio s lijeve strane. Mance produžio loptu do Ndokita. Uslijedilo je ubacivanje pred riječka vrata, a tu je Antonio Mance. I Osijek vodi 1-0. Šesti gol sezone rođenog Riječanina u napadu Osijeka. I prvi nakon listopada prošle godine. Mance pokušavaju u 59. minuti. Ivor Pandur upisuje novu obranu. Četvrta minuta donosi novu veliku priliku Osječana. Marin Pilje sjajno proigrao Antonija Mancea, no Ivor Pandur ostavlja goste u igri. Thank you.
Za goste 83. pokušava Sterling Jateke, koji je ušao u drugom poluvremenu. U 90. minuti gužva kod korner zastavice. Galović radi prekršaj na Talisu, pa onda odgurava Marića. Sudac Strukan pokazuje Galoviću dva brza žuta kartona, pa onda i pripadajući crveni. I Rijeka ostaje s igračem manje. U 93. Osijek je mogao potvrditi pobjedu, no Pandur brani pokušaj Josipa Špoljarića. Konačan rezultat Osijek-Rijeka 1-0. Teška utakmica za nas u psihološkom smislu poslije onog ispadanja u kupu. Skoro mjesec dana smo živjeli s tom traumom i bilo je teško izbalansirati koliko se danas napaliti, koliko ići ratnički, koliko ići mirno. Rijeka je bolje otvorila utakmicu, poslije smo mi izdominirali ili se meni tako činilo i zaslužena pobjeda Osijeka. Ma da, čestitke, sigurno. Ja ću reći da je išlo u startu sve kako smo zamislili. Opet smo stvarali neke, ja mislim, dobre prilike koje nismo realizirali. Onda, ajmo reći, sigurno je Osijek bio u drugom dijelu prvo polovremena bolji. Jako smo opet loše otvorili drugo polovrijeme i onda nekako nismo mogli preobrnuti rezultat. Ja mislim da je bio da smo gledali jedan dobar nogomet sa obje strane. Mislim da smo u tom momentu na maksimalnoj razini i Osijek u tom segmentu i na ovoj utakmici bio bolji, čestitam im. Thank you.